Dobar dan, ja sam Tomislav Portada, kemičar zaposlen na Institutu Ruđer Bošković. Kao što znate, kemija je znanost o tvarima i njihovim promjenama. Da bismo izazvali neku promjenu u tvarima, mi moramo tvarima dovesti nekakvu energiju. Način na koji dovodimo energiju tvarima najčešće je zagrijavanjem. Znači, tu energiju najčešće dovodimo tvarima u obliku topline. Primjera iz svakodnevnog života ima jako puno, to je recimo bilo kako gorenje, na primjer gorenje svijeće, a isto tako i kuhanje. Znamo da kuhana hrana se svojim izgledom razlikuje od sirove hrane, po tome možemo znati da je došlo do nekakve kemijske promjene. E sad, osim dovođenjem topline, mi možemo kemijske reakcije potaknuti na neki drugi način, a ja ću vam danas reći nešto o poticanju kemijskih reakcija pomoću svjetla, odnosno još konkretnije pomoću sunčevog ultraljubičastog zračenja. Jedan vrlo jednostavan pokus koji možete izvesti sami je da uzmete dvije čaše vode i u obje čaše vode otopite u svakoj po dvije žlice cedevite od limuna. Znači, ona žuta cedevita od limuna, imate dvije čaše sa dvije žute otopine, odnosno dva žuta soka. I sad jednu čašu ostavite stajati u mraku, negdje recimo neki ormar je zatvorite, a drugu čašu stavite na sunce, na direktno sunčevo svjetlo. I ostavite tako sat vremena. Nakon sat vremena pogledajte što se dogodilo. Ja sam za vas napravio taj pokus i evo tu su te dvije čaše. Ovo tu je čaša koja je stajala sat vremena u mraku, a ovo je čaša koja je stajala sat vremena na sunčevom svijetlu. Vrlo jasno vidimo razliku. Vidimo da je cedevita od limuna koja je stajala na sunčevom svijetlu, da je izbljedila i da je bljeđa u odnosu na cedevitu koja je stajala u mraku. To je dokaz da je pod utjecajem sunčevog svijetla došlo do kemijske promjene. E sad se možda pitate, bi li se slična stvar dogodila da smo umjesto cedevite od limuna uzeli cedevitu od naranče? I mi znanstvenici se često pitamo tako neke stvari i da bismo odgovorili na takva pitanja služi nam pokus. Pokus je u stvari namjerno izazivanje ili pokušaj izazivanja neke promjene da bismo provjerili što će se dogoditi ako nešto napravimo. Pa evo, ja sam tako uzeo još dvije čaše vode, otopio sam u svakoj čaši cedevitu od naranče, jednu sam ostavio u mraku, drugu sam ostavio na sunčevom svjetlu i da vidimo što se dogodilo. Ovo tu je cedevita od naranče koja je stajala na sunčevom svjetlu, pardon, ova je stajala u mraku, a ova je stajala na svjetlu. I sad ako usporedite ove dvije čaše, vidjet ćete da zapravo i nema neke velike razlike. Iz toga možemo zaključiti da sunčevo svjetlo puno jače utječe na cedevitu od limuna nego na cedevitu od naranče. Zašto je to tako? Da bismo odgovorili na to pitanje, moramo se zapitati što je po sastavu tvar koja daje, odnosno koja tvar daje boju cedeviti od limuna, a koja tvar daje boju cedeviti od naranče. Cedeviti od limuna boju daje tvar koja se zove riboflavin, a poznata je još i kao vitamin B2. On je jako osjetljiv na sunčevo svjetlo. Boju cedeviti od naranče daje tvar koja se zove apokarotenal. To je jedan oblik vitamina A, točnije to je spoj koji se u našem tijelu pretvara u vitamin A. On je također osjetljiv na sunčevo svjetlo, ali ne toliko jako kao vitamin B2. Zbog tog razloga tu ne vidimo nekakvu veću promjenu, iako ako pažljivo usporedimo, ipak ćemo vidjeti da ova sadržaj ove čaše nešto malo svjetliji od ove, ali ne toliko jako kao što je to slučaj ovoga kod cedevite od limuna. Što iz toga možemo zaključiti? Možemo zaključiti da postoje tvari koje su osjetljive na sunčevo svjetlo. To je razlog zašto recimo na nekim namirnicama i na nekim lijekovima piše da ih treba čuvati na suhom i hladnom i tamnom mjestu. Dakle, ovo tamno znači zato da ne bi došlo do nekakvih neželjenih kemijskih promjena. Evo, nadam se da ste u ovom kratkom videu nešto novo naučili i potičem vas da sami pokušate ponoviti ovaj pokus kod kuće. Doviđenja.